Veliki pozdrav svima, evo nas u Kripto vijestima, ovo je drugi video danas, ovaj prvi niste vidjeli vjerojatno zato jer YouTube ne šalje obaviti kad obavimo shorts video. Opalio sam jedan lagani, kratki shorts ispod minutica pa možete i to slobodno pogledati kasnije ovdje na kanalu. Uh, s najmanje volje snimam ovaj ovdje video, baš mi se ne da danas, ovaj, ali dobro, odradit ćemo ga. Teško se nakani, znate, subota, predivan dan, uh, ručak u Harbora... Znači, nakon toga jednostavno samo želiš spavati i ništa ne raditi cijeli dan. A ne snimati i bilo što. Uglavnom, e, svakako, naravno, nije reklama, nije nikakva plaćena reklama, ali ako vas put ikad, ikad dovede u zadar, ako budete u prolazu, ako budete tu, restoran Harbor, i vidjet ćete što znači biti oduševljen. Harbor i Butler, ta dva su mi top. Ako vam zada ikad bude u planu. Ovaj, idemo mi dalje što smo htjeli reći, imamo nešto toga. Broj adresa koje šalju Bitcoin prema, prema konstantno je u padu. Ovo je dobro, znači masovan pad. To znači što to znači, što to signalizira? Da je sve više ljudi koji su prestali slat svoj Bitcoin s ciljem da ga prodaju, s ciljem da s njim tradaju i tako dalje, drže ga na svojim novčanicima, drže ga na sigurnom i nemaju namjeru, ne žele ga uopće dati minjašnici, ne žele da mjenjačnica bilo što radi s njim, jednostavno oni šalju ga onog trena kad odluče prodat, kad odluče nešto s njim napraviti, uglavnom veliki, veliki pad tih transakcija, tako da je to jako dobro. Tema broj dva, Cardano, bio je Vasil upgrade, E, mnogi su očekivali svašta, mnogi koji su iskusni nisu očekivali ništa i Tirium je bio dovoljan poučak da se vjerojatno neće dogoditi ništa spektakularno sa cijenom i nije. Cardano je čak u tjedan dana išao prema dolje za 4%. Tako da, e, jako dobar upgrade, sve super, sve pet, međutim da će kripto zajednica padati Trzati više na takve vijesti neće, na sve ono što su trzali prije godinu, dvije dana, euforično, sad jednostavno samo poprate, ono, super, svaka čast, idemo dalje, lagano, lo. Long term, niko ne očekuje da će ići puta pet u roku 24 sata. Tako da, to je sve 5. Shiba Inu, to sam već snimio, taj shorts, 100.000 holdera, novih, novih holdera u 4 tjedna, velika, velika brojka. Idemo malo do Italije, znači, Booking Expert je kompanija iz Italije, jako poznata kompanija u Italiji. Ta kompanija ima software uh, pomoću kojeg oni omogućuju hotelskim lancima po cijelom svijetu koji žele izvršiti neku rezervaciju, da to plate, dobiju konfirmaciju i onda oni sebi isprintaju potvrdu ili samo imaju mail, odu negdje u taj neki hotel i pokažu imaju potvrdu da je to plaćeno i tako dalje. To smo već sve vidjeli, sve to znamo, jako puno takvih servisa. Međutim, oni su sklopili suradnju sa kompanijom Obit i sada će biti moguće Uh, u svim tim hotelima u cijelom svijetu koji su partneri sa ovom kompanijom plaćati pomoću čak 35 kriptovaluta. Ovo je super, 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 super stvar za cijelu uh, adaptaciju kripta. Lijepo, lijepo. XRP ubio u 7 dana. Znači, respekt od top 100. Od top 100, znači lista top 100 kriptovaluta na koji market kapu najbolji rezultat u 7 dana su oni napravili 30% rast dok se sve muči, dok se sve muči, dok je mnogo toga u crvenom, tako da svakako lijepa vjeza, XRP, XRP, manje pratim, nisam u XRP-u, nisam ništa ni uložio u njega, e, idemo dalje, New England, Petrioci, ovo je poznati, poznati klub, šest naslova prvaka, mega popularni, sklopili su veliko partnerstvo sa kompanijom Chain i ta kompanija će od sada postati njihov službeni web 3 i blockchain partner. Sad se sa ja mislim ovdje na Balkanu, nogomet, košarka, vater, polo, rukomete, svi sportovi recimo, svi sportovi, koliko je to na prostoru XU koja ima 23-24 milijuna stanovnika, koliko je to sportskih kolektiva, sportskih klubova, saveza i tako dalje. Pitam se, da li postoji barem jedan, barem jedan, evo vi mi recite tako, ako postoji, ja osobno nisam čuo, da postoji barem jedan sportski kolektiv koji je rekao, ok, idemo se okretati budućnosti, idemo napraviti ugovor s nekom kompanijom za blockchain i Web3, Web3 je budućnost. Oni ne znaju uopće što je Web3. Ajmo se mi već sad početi pripremati na tu budućnost koja dolazi. Mislim da nema šanse da ćemo naći jednog, ali volio bi da grešim. Što imamo dalje, Vitalik Buterin kaže da očekuje da će Dogecoin, taj famozni Dogecoin, prijeći sa Proof of Work na Proof of Stake. Sad to svi prenose, međutim, za sve koji su novi u kripto svijetu, čisto da znate, osobno ne investiram ništa u Dogecoin jer preko 30% ukupnog plaja i dan danas se ne zna ko stoji iza njega i projekt mogu srušiti s jednim klikom. Međutim, napomena za, kojne, za one koji ne znaju, a zanima ih priča oko dođa, ima tu jako zanimljivih nekih činjenica. Jedna od činjenica je da je Vitalik Buterin primljen u taj njihov board gdje su ti ljudi koji odlučuju malo o, o budućnosti, dođa savjetodavna funkcija i tako dalje. I ne samo Vitalik Buterin, nego od Ilona Maska čovjek koji vodi njegov obiteljski ured. Znači čovjek od najvećeg povjerenja Ilona Maska je zajedno sa Vitalikom ušao u ovaj odbor. Tako da, fokusiram sam na neke druge projekte, ali za one koji žele pratiti dođu, to su isto neke jako zanimljive informacije. Idemo malo do Singapura banka, znači njihova DBS, ovo je jako interesantno, banka, ona ima 100.000 klijenata, e, oni su odlučili da će omogu omogućiti kupovinu Bitcoina svim svojim Svim svojim klijentima i već je dosta banaka, već je dosta banaka, to smo popratili ovdje na kanalu samo ove godine, ko zna koliko ih je e, išlo na ovu mogućnost, na ovu opciju, znate već taj podatak da je od 100 najvećih svjetskih banaka, njih 55 na ovaj ili onaj način, već ušlo u kriptovalute, u, omogućili su kupovinu kriptovaluta, mnoge financiraju kripto start-upove i tako dalje, mnogi su unutra, međutim, meni padne na pamet ideja kako nikad nisam na taj način razmišljao o bankama, i Bitcoinu. Pazite, vi danas kad dođete u banku, ona vam tamo na banci već u nekoj banci nudi da li želite životno osiguranje, da li želite putno osiguranje, da li želite dopunsko osiguranje, da li želite neki paket štednje, da li želite dignut kredit, da li želite, znači vama ona žena na šalteru, bez da je vi išta pitate, već nešto nudi i već nešto prodaje. Zašto vama teta na šalteru nešto prodaje i nešto nudi? Znate zašto? Zato jer ona je imala obuku, imala je sastanak tamo sa šefovima i oni su njoj rekli, ok, tvoja plaća, tvoja plaća u banci, karikiram sada brojke, iznosi tisuću 1000 eura je tvoja plaća, međutim svaki put kad prodaš nekome životno osiguranje, dobit ćeš plus neki postotak. Svaki put kad nekome prodaš minus, dobit ćeš neki postotak. Svaki put kad nekoga dovedeš ko će dignut kredit, dobit ćeš neki postotak. Svaki puta kada prodaš bilo koji paket koji ova banka ekstra nudi, ti ćeš dobiti jedan postotak. I sada dolazimo do toga da će banke koje će jedna po jedna lagano uvoditi Bitcoin svojim klijentima kao ponuda kao nešto što će ljudi moći kupiti i čuvati u banci, već nek, evo, švi, za prije, kad, prije par dana smo pričali, to je ona švicarska banka, da je omogućila ljudima da mogu kupiti Bitcoin i držati ga, držati ga baš na toj banci. E sada, mi imamo situaciju da će banka taj Bitcoin negdje staviti za 3% kamate, 4% kamate, banka će sad sa taj svoj Bitcoin staviti da radi za njih, zato jer su to banke, jer banke s novcem rade novac i banka će sa Bitcoinom, neće banka držati Bitcoin samo zato da bi, da bi bili friendly simpa svom, svom klijentu, nego zato da zarade neki novac. Što će nuditi klijentu? Sigurnost da taj Bitcoin niko neće ukrasti, uh, da će kod njih biti siguran do nekog iznosa da garantira ako se nešto dogodi povrat, bla, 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 sve to već znamo kako oni rade. Međutim, banka će reći svo on, onome djelatniku na šal šalteru, onoj djelatnici, svaki put kad neki klijent dođe i kupi, na primjer, 10.000 eura Bitcoina baš u našoj banci, baš kod tebe, baš na tvom šalteru, uh, mi ćemo te nagraditi s nekim postotkom, kao što te nagradimo kad prodaš životno osiguranje, kao što te nagradimo kad prodaš bilo što. I sad ćemo mi imati u jednom trenutku milijone zaposlenika koji će nuditi Bitcoin. Međutim, na fora, pričali smo i mnogi drugi o tome pričaju koliko je dolara tiskano samo zadnje dvije godine, preko 80% ukupne količine dolara na svijetu. Međutim, Bitcoin se ne može tiskati i sve više će ljudi ga taj Bitcoin nuditi, sve više će ga ljudi poželjeti imati, a nema ga više, nema ga dovoljno za svih. Tako da je i ovo jedan parametar kad vidimo da nove banke ulaze u kripto na ovaj način, da će imati Bitcoin, Sad to gledam na jedan drugi način, a to je način na koji će banke svojim klijentima nuditi taj Bitcoin, ne samo omogućiti. Idemo dalje na TikToku je jako zanimljivo. Ako nemate TikTok, napravite TikTok. Ako imate TikTok, zapratite kripto teme na TikToku. Pogledajte ovdje na kanalu, još videa, ima dosta sadržaja. Mi se vidimo uskoro već idućem. Veliki pozdrav!